Dobro vam jutro. 1.1. je 2023. godine, prvi dan u novoj godini. I ja ga provodim onako kako najviše volim, u šetnji, u opuštanju. Upravo onako kako mi inače najviše odgovara i kako se najbolje osjećam. Ako mi je ovako krenula nova godina, onda nadam se dobroj godini 2023. Evo, gdje god pogledate, ovdje su ostaci ovih vatrometa, petardi. To je se pucalo cijelu noć, to bilo baš onako dobro za gledat. Na sve strane je ostalo toga. Ovdje se nalazi neka skulptura u ovom parku sa ovim šetnicama. Mogu vam reći da imao sam neku obavezu doći u Minhen i ova šetnja mi je onako usputna, a super je doći u Minhen prvi dan ove godine, nema prometa, nema ničega. Evo ovdje jedna panorama na grad s ovog brijega. Predivno, stvarno, predivan pogled. I onako voziti se autobanom, voziti se ulicama kroz Minhen, baš je ugodno. Nema prometa, nema gužvi, neobično mi je onako. Idem sad gore na vrh onog vidikovca, na onome brijegu. Malo sam ovdje popriječio, ne idem stazom, ali nema veze, jedno ima već ljudi, iako je rano ujutro. Skupilo se nešto ljudi gore. Sa onog brijega je najljepši pogled tu na Olympia Park, pošto je ono normalno najviša točka gore, tako da evo uputio sam se malo gore. Šta je samo vatrometa ispaljeno sinuć odavde. Na sve strane su ovdje prepuno je ostataka vatrometa ispaljenog, na sve strane. Ja stvarno volim prirodu, stvarno volim šetnju, to me opušta. Baš ovako uživam u nedjeljnom ovakvom lijepom danu. Prelijepo. Dole Minhen. Zašto volim uvijek se popet na vrh nekog brijega, da li nekog uzvišenja? Zato što je s takvih mjesta pogled normalno najljepši. I idem vidjeti od ozgo sa ovog vidikovca kakav je pogled na Olympia Park. Nevjerovatno što je ispaljeno vatro. Ja se ne brinem da će ovo ljudi koji su zasluženi za, koji su odgovorni za čistoću grada, će ovo srediti u kratkom roku. Pogledajte ovo. Evo kako se uspinjem na ovaj brežuljak, pogled je sve ljepši i ljepši. Ovako bez prometa imam više da je zrak čišći. Baš je onako svježe, lijepo, toplo je. Ne znam, ja mislim da je već sad plus 10 stupnjeva. Kasnije će biti još topli. Ne idu ljudi bez razloga ovam gore, evo vidite zašto.
izgleda da se ovamo dole nalazi cirkus na ovom parkingu. Evo, službe za održavanje čistoće su već krenule čistiti grad. Na sve strane su ovi njihovi mala vozila i puno je radnika okolo koji već čiste rade tu. Idem sad u smjeru, idem tamo u pravcu BMW ove tvornice i ovog izložbenog dijela gdje se mogu vidjeti ti primjerci BMW vozila. To je tamo taj BMW muzej. Sad upravo ću prijeći preko prelazim preko nadvožnjaka. Tu dole je uvijek puno prometa i tako dalje, auta prolaze, svojim putem idu, a mi ćemo prema BMW-ovom muzeju. Danas i nije nešto prometno, evo kao što se može vidjeti, nema nekog prometa, ceste su malo oslobođene od vozila. Sad ću pokazati ovaj drugi smjer. Dobro, ovo je sve danas zatvoreno, nedjelja je normalno prvi dan ove godine, ali eto što uspijem vidjeti s njim, tako malo ću došetati. Danas je sve zatvoreno, normalno nedjelja i prvi dan ove godine, tamo su postrojenja za izradu BMW vozila. Ovdje je isto objekat ovaj njihov, sve je zatvoreno, zatvoren je BMW muzej i tako dalje. Ja mogu sad samo malo prošetati tu i snim taj objekat tu, ali ući ne mogu. Onako baš objekat izgleda onako atraktivno, moderno. Ovdje se nalazi teren za odbojku na pijesku, teren za tenis. Ovamo mladi skejtaju, ima kako bi ga nazvao ovaj teren za skateboard, za skejtanje. Evo ovdje omladna je malo poranila danas kako bi skejtali. Možda ovdje nastane i možda se pojavi neki budući Tony Hawk, najbolji skejter. Možda ovaj teren iznjedri jednog novog. Sve bi vam zaželio najbolje u novoj 2023. godini. Puno zdravlja, sreće, ljubavi, uspjeha i tako. Uglavnom, sve najbolje vam želim i pozdrav svima, ugodan dan, provedite dan najljepše što možete i pozdrav svima.